Ovdje u istočnoj Hercegovini na granici dva entiteta je plodno Popovo polje. Ali u povijesti su ovdje crtane vjerske, etničke i razne druge granice, pa zapisi kažu da kada je pravoslavna crkva ovdje došla u 14. stoljeću, nudila je zemlju seljacima pod uvjetom da pređu na pravoslavlje, kao što će kasnije Turska nuditi zemlju s time da se pređe na islam. Zapisano je da su ovdje bile 3 obitelji Šešelj. 2 nisu prihvatile zemlju i prelazak na pravoslavlje, pa su otišle tamo preko onih brda, tamo je Jadransko more, 10 kilometara dalje, i poslali su maslinari, ribari i tako dalje. A jedna obitelj Šešelj uzela je zemlju, postali su pravoslavci i njihov nasljednik je sada u Hagu, zove se Vojislav Šešelj.